A tu smo. Eko, ja gledam kad ismo Đirivan, aš malo prije nam je riva jedan video kega bi vam rado pokazala, a to je video s jedne fešte kad i fešteđaju naši Istrijani. I oni od doma i oni ki nisu doma. A reći ću vam prije tega par besido čoviku ki nam ga je posla. Posla nam ga je Šjordario Zuljani, ki je rođen u selu Ružići i njegova žena Aliče, ki sada žive u Cap Coralu, zapadna obala Floride u Ameriki. Imaju tamo restoran Arijani i danas kad delaju jednu veliku feštu za svoju rodbinu i pretelje u Konobi Bani. Šjordario je kvarnari 4 pute z Amerike doša tote kao u Istru, a kad su naši Vesna Nežić Ružić i Dario i Ivica bili u Ameriki, onda je on od gušta u gostja i lipo trata u njegovem restoranu. Ja njim želim sve najbolje na ten svitu. Pogledajmo jedno malo ti kratki video ča su nam poslali, a onda ćemo mu puštiti njegovu preteljicu Vesnu i kantu o Istri smo pričali. Hvala vam da ste se domislili nam poslati i da vas moremo tako svih skupa pozdraviti. I pokle kvarnari četvrtega, još jedno kvarnar puti nam dojdite. Se lani vidjeli na Floridi u 11. mjesecu. Sada smo ponovo ovdje u Panima na velikoj fešti koju je upriličio gospodin Dario Zuljani. Evo, da, Dario, zamolit ćemo vas da nam pozdravite sve gledatelje TV. Signora Foschera i svi dragi gledatelji TV Nove, kojih uvijek pratim svaku subotu i svaku sedmicu. Svih vas najljepše pozdravim i želim vam sve bolje, najbolje vama i vašima. I speramo da ćemo se opet vidjeti, specijalno ako dođete u Floridu, u Cape Coral. Onda se vidimo tamo, ako ne se vidimo možda do godine ovdje u Banima, Konoba Bani, kod Pazina, la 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 la. Lip pozdrav. Lip pozdrav. Lip pozdrav svima. Je, la dobro. Uomo spiega di tutti, non può ne spatti. Il palmano cacco e sfida, e poi è evidiva. Daro la vinci a sfida, salio la sfida. Rai, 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 rai. Ćemo skupa, ona neće da je mlada i s nogami stupa. Od svih mjesta na ovom svijetu najljepše je dopalo nas. Ako potražiš Istru, najbolje odmah da znaš. Istra je dio raja u kojemu živimo mi. Zvijezda prepuna sjaja, mira i ljubavi. Istra je dio raja u kojemu živimo mi. Zvijezda prepuna sjaja, mira i ljubavi. Po cijelom svijetu čuje se glas, najljepše živjeti tu je kod nas. Gdje god na svijetu smo bili mi, o našoj Istri smo pričali. Po cijelom svijetu čuje se glas, najljepše živjeti tu je kod nas. Gdje god na svijetu smo bili mi, o našoj Istri
smo pričali. Od svih mjesta na ovom svijetu najljepše je dopalo nas. Ako potražiš Istru, najbolje odmah da znaš. Istra je dio raja u kojemu živimo mi. Zvijezda prepuna sjaja, mira i ljubavi. Istra je dio raja u kojemu živimo mi. Zvijezda prepuna sjaja, mira i ljubavi. Po cijelom svijetu čuje se glas, najljepše živjeti tu je kod nas. Gdje god na svijetu smo bili mi, o našoj Istri smo pričali. Po cijelom svijetu čuje se glas, najljepše živjeti tu je kod nas. Gdje god na svijetu smo bili mi, o našoj Istri smo pričali. Gdje god na svijetu smo bili mi, o našoj Istri smo pričali. Naj, naj, ni, naj, ni, naj, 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 ni, naj, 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 ni, naj, ni, naj, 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 ni, naj, naj. A, eko, još malo smo došli do kraja. Ja vam ne budem večeras karivala pokazati kako sam partila u Buzetu prije par lit u Pržun, ali ću vam reći kad sam sinoć bila. Sinoć sam bila u disko klubu Uljanik, koji ima humanitarnu akciju Uljanik za Uljanik. I naprav mi je drago da su se mladići tako domislili da na jedan način kako se more pomognu našim Uljanikovcima. O Uljaniku se dosta kaživalo, dosta se je reklo i još će se kaživati i još će se reći, a ja bih večeras iskoristila ove minute da vam pokažem čaj je naš direktor, kako je na Pršona, kad je bila Uljanikovac, kako je jedan glavni urednik naše televizije, kako predsjednik Nacionalne udruge televizija ima za reći po pitanju Uljanika. Ja sam ga tri put poslušala i samo jedno malo mi je uhu zapelo u nog kad je reka za nike priko učke. Pak sam ga zajedno pošla pitati na kega je on to pensa, aš kad niti reče priko učke, ja se vajka jedno malo nazdrknen. Ali kad mi je špjega da je to reka i da je pensa na džornalište nacionalnih medija, kako su i na ki način izvještavali o Uljaniku, aš lako je reći i brojke i podatke, ma sve to treba provjeriti i biti siguran čas i reka. Aš ljudi zijaju u televiziju i onda popiju, svećan im se ponudi. A nike pute ni baš tako bilo. U kontekstu tega ča bi rekli po Hrvatsku je on spomenija u nepriko učke. Pak poslušajmo ga još jedan put skupa. U prilogu koji slijedi donosimo komentar našeg glavnog urednika Denisa Mikolića na temu Uljanika i njegove budućnosti. Kao bivši Uljanikovac, kao pročelnik za gospodarstvo od 90. do 96. te kao sadašnji predsjednik Nacionalne udruge televizija, uzeo si je slobodu osvrnuti se na istinu, brojke, te komentirati način na koji nacionalni mediji prate događaje oko Uljanika. Poslušajmo. Uljanik je i dalje glavna tema svih medija u Hrvatskoj. No, za razliku od prijašnjih dana, kada se uglavnom izvještavalo o parolama prosvjednika, imovini uprave, ping-pongu političkih stranaka i odgovornosti radnika, dioničara, počele su se u medijima otvarati prave, stručne teme o budućnosti Uljanika. Najprije je ministar financija, Zdravko Marić, otvoreno priznao da se ni prijašnje, ni sadašnja vlada nisu dovoljno bavile problemom brodogradnje. Nisu li to govorili radnici, uprava, sindikati i lokalna vlast, čitaj IDS? U ovoj vladi u proteklim mjesecima o budućnosti Uljanika brinuo se iskreno ministar gospodarstva Darko Horvat.
Nažalost, njegova snaga u vladi u odnosu na snagu ministra Marića nije uspijevala nametnuti i pokrenuti aktivnosti. Kad je problem aktiviranja državnih jamstava zaprijetio državnom proračunu, navedenom izjavom ministar Marić priprema javnost na odluke i aktivnosti koje nas očekuju. Odluke se neće svidjeti nikome, ni hrvatskim poreznim obveznicima, ni radnicima, ali su jedine moguće i dugoročno su korisne i državnom proračunu, lokalnoj zajednici, dijelu radnika i strateškom partneru. Jučer je i koalicijski partner Plenkovićeve vlade, Radimir Čačić, izjavom i podsjećanjem na sanaciju brodogradnje odškrinuo vrata rješenju koje nas čeka. Bananu je danas ogolio bivši ministar financija Slavko Linić, koji je kao i uvijek rekao ono što nikome nije ugodno čuti. Istina, on je to učinio prvi jer nema političkih ambicija pa neće gubiti birače, ima znanje, a u konačnici direktno je sudjelovao u kreiranju današnjih odnosa u brodogradnji Hrvatske. Podsjetio je tako svoje riječke treće majice da su 2014. bili zreli za stečaj i da ih je upravo Uljanik preuzimanjem spasio. Potvrdio je da su sva brodogradilišta osim Uljanika sanirana silnim milijardama kuna. Ali zato je Uljanik radničkim dioničarstvom i dokapitalizacijom od strane mirovinskih fondova trebao iskoristiti vrijeme neimanja posla za smanjenje broja neproizvodnih radnika uz prateće otpremnine. Za ovo nečinjenje smatra odgovornom upravu Uljanika. Ne smatra opravdanim prozivati lokalnu upravu i državu za tadašnje propuste, ali svakako očekuje od države da preuzme glavnu riječ, te da hitno i jasno izgovori da podržava plan restrukturiranja kako je napisan. I tu nastaje problem. Program predviđa smanjenje broja radnika, ulazak strateškog partnera, čitaj promjenu vlasničke strukture, i u konačnici nove nebrodograđevne djelatnosti na prostoru sadašnjeg Uljanika. Radnici ne žele otpuštanja, ne žele Končara i ne žele nebrodograđevne djelatnosti u Uljaniku. Linić jasan kao dan. Bilo koja druga varijanta, predstečajna ili stečaj, znači kraj brodogradnje u Puli. Treći maj se možda može spasiti. Upravo će na Uljanikovim radnicima biti njihova sudbina. Ili će prihvatiti program, ili adio pola. Odabrani strateški partner, Danko Končar, poručuje: mi smo jedini do sad pomogli svojim novcem, pozajmicom 100 milijuna kuna, a u Uljaniku niti odlučujemo, niti imamo ni jedan postotak vlasništva. Ukoliko postoji bolji partner kojeg Uljanikovci žele, neka mi vrate pozajmicu i sretno im bilo. Ali drugoga nema. Sutra u Hrvatsku dolazi povjerenica Europske komisije za tržišno natjecanje, gospođa Vestager. Ona će u ime Europske komisije podržati ili odbiti program restrukturiranja. Nažalost, ne već sutra, jer prema nejasnim informacijama program službeno nije ni dostavljen u Europsku komisiju. Logika i ekonomski interes Europe nalaže da ukoliko hrvatska vlada je za i zna kako, EU neće biti protiv. Premijer Plenković 13. rujna sa svojim ministrima sjednicu vlade održat će u Puli. Jasno je da zbog svoje buduće karijere u tijelima Europske unije neće prekršiti EU pravila. Ali manevarskih je mogućnosti malo. Ili ne podržava program, dakle predstečajna ili stečaj, i aktiviranje jamstava, negdje oko 4 milijarde kuna za državni proračun. Imovina Uljanika za prodaju gotovo mizerna. Samo ono što je izvan zidina. Kasarna, samački hotel i hala u Vodnjanu, te nešto strojeva unutar zidina. Podržava li vlada program restrukturiranja, morati će jasno i nedvojbeno to izreći. Što znači otpuštanje dijela radnika, ulazak Končara kao strateškog partnera i da, dio Uljanika nije potreban za novi obim proizvodnje. Tako mora nastat neka, tamo mora nastat neka druga profitna djelatnost. Lokalna samouprava više je puta najavila da će prostornim planom braniti brodogradnju na dosadašnjem prostoru. Može, može, ali obraniti ne može. Dovoljno je da država, ako podrži program restrukturiranja, logično Uljanik proglasi strateškim projektom, pa izmjena prostornog plana nije potrebna. A Uljanikovcima preostaje prihvatiti bolnu istinu
ili ostati uporan u svojim zahtjevima koje, nažalost, brojke demantiraju. Za kraj poruka i svim lažnim dušebrižnicima priko Učke. Sramotno je bilo slušati, gledati reakciju, ocjenu i prijedloge samozvanih stručnjaka koji su napokon došli u priliku pljunuti na Istru, na Uljanikovce, na vladu koja bi, ne daj Bože, pomogla Istri. Šutjeli ste kad je 30 milijardi državnog novca otišlo u Split, Trogir i Rijeku, ali ste iznimno glasni kad će vjerojatno 2 milijarde kuna otići u Uljanik, u Istru, onu koja je u ovih 28 godina Hrvatske u državni proračun svake godine uplatila 900 milijuna kuna više nego potrošila. Nemojte žalovati. Bolje podržite vladu da uloži 2 milijarde umjesto da potroši 4. Jer samo tako će Istra i u buduće moći pomagati vas. I eko, to bi bilo to za večeraska. Maša, brzo mi je vrijeme pasalo. Ustalo mi je samo toliko da uzmem lepezu i partim pomalo za Buzet na Subotinu po starinsku. Lipi vam pozdrav, do druge subote. Le mutande combine, le mutande combine.
radi pjam, pjam, pjam.